Mislim da on u odnosu, govorimo o proračunu za 2011. u odnosu na 2010. neće doživjeti drastične promjene. Gledamo da jednostavno određeni tijekovi kapitala jesu negativno utjecali s naslova nekoliko poreza, poput porezna promet nekretnina, zato što nema više niti ovakve dinamične gradnje koja je bila prisutna unazad nekoliko godina, znači da je smanjeni prihod na ime komunalnog doprinosa. Mogu vam samo kazati da za fizička lica, znači za naše sugrađane, smo izdali lokacijske dozvole i da imamo, čekamo na naplatu približno negdje oko 2 milijuna kuna na ime komunalnog doprinosa, znači da i sami građani kalkuliraju da li će i cijena rada ili nečeg drugog ići u nekom povoljnijem smjeru kretanja. Vidimo u odnosu na korespondenciju sa turističkom privredom da konkretnije investicije bi mogle biti započete na području našeg grada u 2012. Tako da u 2011. moramo stvarno jedan stabilan proračun, odgovoran proračun, kao što smo svih prethodnih godina i usvojili, da bude strateški dokument, što sam prije rekao, da on upravlja krizom, a ne da kriza upravlja proračunom.